Kao bivši predsjednik Republike Hrvatske, kako zapravo komentirate ta svakodnevna prepucavanja na relaciji premijer-predsjednik? Dakle, svjedoci smo doista svakodnevnih medijskih prepucavanja, pa i jučer, evo, dok je premijer bio u Istri. Pa to su vam kao dva jarca na brmu. Znate, i svaki drži tu svoju poziciju, ali to ne znači da će preći na drugu stranu. Dakle, ja se slažem da se kaže ono što čovjek misli, ali sad je došlo vrijeme da se napravi jedan korak, jedan iskorak. U Hrvatsku moraju dolaziti državnici s kojima se može uspostavljati veza koja može koristiti hrvatskom gospodarstvu. Isto tako i hrvatski premijer i hrvatski predsjednik moraju ići i u druge zemlje i upravo zbog gospodarskih razloga, ali i zbog državnih razloga. I to što je ko rekao, ali mora se napraviti jedan iskorak. Dobro je da ljudi znaju tko šta zna, jer sad su se ova dva dokazivali tko oni sve znaju. I vidjelo se da su to intelektualci koji puno znaju. A sad moramo vidjeti šta će oni napraviti, jer oni su izabrani ne zato da pričaju ljudima šta oni znaju, nego da naprave taj jedan korak koji će ljudima osigurati bolji život. To njih zanima, a ne o tome šta tko zna. Ali mislim da su se predugo zadržali na međusobnom hrvanju, međusobnom dokazivanju. To je, moramo reći, prošlo, sad treba napraviti ono što je korisno za ovu zemlju.